Dobrodošli, poštovani, vrijeme je za vijesti. Prezentacijsko-edukacijski centar Tikveš spreman je nakon četverogodišnje obnove i prenamjene vrijedne 61 milijun kuna za prve posjetitelje. Rekonstrukcija je odrađena na način da su stari i novi dvorac zadržali izvorni oblik vanjskog izgleda, dok je unutrašnjost uređena kao suvremeni prezentacijski prostor. U novom dvorcu bit će centar za interpretaciju prirode u kojemu teme i eksponati primjenom najmodernije tehnologije postaju interaktivni i atraktivni za posjetitelje. Infrastrukturno ulaganje i opremanje sadržaja unutar kompleksa dugoročno će pridonijeti zaštiti prirode i kulturne baštine, širenju ponude sadržaja i većoj posjećenosti. Kompleks postaje novi mamac za turiste Osječko-baranjskoj županiji, koja u prva četiri mjeseca ove godine već bilježi izvrsne rezultate porasta broja i posjeta i noćenja. U Vukovaru su dodijeljene potpore iz programa javnih potreba u kulturi i tehničkoj kulturi Vukovarsko-srijemske županije za ovu godinu. Na javni poziv prijavljeno je 166 projekata, a njih 108 je ostvarilo pravo na potpore. Vukovarsko-srijemska županija za ovogodišnje potpore u kulturi i tehničkoj kulturi izdvojila je 880 tisuća kuna. Župan Damir Dekanić istaknuo je kako narednih godina u planu imaju povećati taj iznos, jer važno je potaknuti ljude, osobito one mlade, kaže, na rad i stvaralaštvo kojim izuzetno doprinose Vukovarsko-srijemskoj županiji i njezinom razvoju. Po katoličkom kalendaru 4. svibnja obilježava se spomendan Svetog Florijana, zaštitnika vatrogasaca. Tim povodom DVD Retvala upriličio je malu svečanost uz postrojavanje i polaganje vijenaca podnog kipa sveca zaštitnika. Predstavili su i nova vozila, vatrogasnu autocisternu kapaciteta 8200 litara te kombi vozilo koje će koristiti za izlazak na tehničke intervencije. Raznih intervencija imaju do 30-ak godišnje, a danas broj stotinjak članova, od kojih 35-ero izlazi na intervencije. Ovom prigodom su, nakon svete mise, odali počast nedavno preminulom dugogodišnjem predsjedniku DVD-a Retvala Stjepanu Klariću, kojemu su postavili spomen ploču kao zahvalu za punih 60 godina rada u vatrogastvu. Start 10. jubilarnog izdanja Erste Plave lige održan je na srednjoškolskom igralištu u Osijeku kao prvi kvalifikacijski krug ovog jedinstvenog nacionalnog dječjeg atletskog natjecanja namijenjenog djeci od 1. do 6. razreda osnovnih škola. Uz glavnog organizatora AK Pro Sport iz Zagreba, organizator osječkog izdanja i ovog je puta AK Slavonija Žito, a uz Osijek Erste Plava liga održava se u još 8 hrvatskih gradova. Osijek je skoro svake godine bio grad rekorder s prosjekom većim od 1000 sudionika kvalifikacija. Natjecanja u svim gradovima okupila su do sad više od 32 tisuće natjecatelja te više od 60 tisuća roditelja, trenera, profesora, navijača i drugih pratitelja. Po dva najuspješnije natjecatelja iz svake od 6 disciplina i u svakoj dobnoj skupini nastupit će na finalu Erste Plave lige, koje će se održati 11. rujna u okviru 72. memorijala Borisa Hanžekovića u Zagrebu. Rukometaši našičkog Nexa plasmanom na završni turnir, 4 najuspješnije momčadi ovog sezonskog izdanja EHF Europske lige preko danskog Gudmea, ostvarili su najveći klubski uspjeh, a suparnici našičanima na završnom će turniru 28. i 29. svibnja biti branitelj naslova njemački Magdeburg, portugalska Benfica te poljska Wisla Plock. U petak od 11 sati u sjedištu Europske rukometne federacije u Beču bit će održan ždrije polufinala Europske lige za rukometaše. Narednih dana saznaće se i država, odnosno grad domaćin Final Four EHF Europske lige, a vodstvo Nexa prijavilo se za domaćinstvo koje bi u slučaju dobivanja bilo organizirano u Zagrebu. Prvobitno se razmišljalo o Osijeku, ali slavonska metropola ne bi mogla ispuniti potrebe za vrhunskim hotelskim smještajem za sve sudionike završnog turnira EHF Europske lige. Vrijeme sutra, umjereno do pretežno oblačno, mjestimice s kišom, a uglavnom u središnjim i istočnim predjelima unutrašnjosti ponekim pljuskom s grmljavinom. Vjetar većinom slab u Slavoniji do umjeren jugoistočni i istočni. Najniža temperatura zraka od 7 do 12, dok će danju u Slavoniji se kretati do 24 Celzijeva stupnja. Toliko u vijestima, više o svemu i drugo. Pogledajte u Dnevniku 18. Do tada, doviđenja.